to je to, to je to, a mi pobjegne misa. Dobro je biti dobar zato što dajemo primjer drugima na koji način će promijeniti lošu situaciju u svojoj zajednici. Moramo se staviti u kožu drugih ljudi da bi osjetili kako se oni osjećaju, kakve oni probleme imaju i pokušati riješiti njihove probleme, a samim tim rješavajući njihove probleme, rješavamo problem cijele zajednice. Pa dobro je zato što je dobro biti drugačiji, na dobrima svijet ostaje. Važno je biti dobar prvo radi sebe, znači uvijek je pravilo nikad ne mijenjaj drugi, samo mijenjaj sebe. Prvenstveno zato što dobro sa dobrim braća i ako činimo dobra djela, bolje smo osobe. Meni je to važno jer ako sam dobra, mene to ispunjava srećom, zadovoljstvom. Mislim i da i drugi ljudi super na dobrotu reaguju. Inače je potreba, ljudska potreba i smatram da treba inzistirati u današnjem vremenu na što više dobrih stvari. Dobro je biti dobar jer drugima pokazujemo da se sve može svojim zalaganjima. Također, Fondacija Mozaik nam dopušta da budemo dobri u nekim stvarima koji drugi možda ne dopuštaju, tako da pomažemo sebi, lokalnoj zajednici, svome društvu. Dobrota je neophodna u svakodnevnom životu, svi u nas. Budi promjena koju želiš da vidiš u svijetu. Ja želim da ovaj svijet bude dobar i to je nešto što me ispunjava. Samim tim što imaš taj osjećaj, divan osjećaj kada pomogneš nekome, bila to sitnica ili nešto krupno, koliko u tvojoj moći, taj osjećaj je najvažniji. Nisam zadovoljan kako se ljudi i kako se vladajući odnose prema društvu. Znači, svi isključivo tu forsiraju samo sebe, samo svoj uspjeh, samo svoje napredovanje. Međutim, vidim da društvo tu trpi, ja sam jedan koji je trpio i sad želim to da promijenim, želim da da donesem nešto novo u svojoj zajednici i cijeloj planeti. Želim da budem dobra osoba, želim da pomognem da za bolje sutra cijelom društvu. Važno je činiti dobro iz razloga samo što činjenjem dobra možemo očekivati bolje sutra. Što činim dobro, osjećam se ja bolje i ujedno sa tim stvaram primjer drugima da i oni čine dobro. Želim da učinim nešto dobro za zajednicu, da danas sutra i moja djeca žive u boljem društvu i da tako kreiram bolju budućnost za sve nas. Smatram da ako radimo za drugi, ako pružamo priliku drugima, u stvari činimo ovaj svijet boljim, dopuštamo sebi, dopuštamo i drugima da uspijemo u nečemu što za sad djeluje nemoguće.